U nedjelju 29. siječnja publika, među kojom je bio i varaždinski biskup Bože Radoš, do posljednjeg je mjesta ispunila Varaždinsku kapucinsku crkvu i uživala u hrvatskoj misiji Borisa Papandopula, koju je nakon uspješnih koncerata u Beču i Zagrebu pred domaćom publikom izveo zbor Via Varaždin pod dirigentskim vodstvom Luke Šopara. Ovo djelo, skladano neposredno prije Drugog svjetskog rata, pisano je na starohrvatskom jeziku te sadrži elemente hrvatske tradicionalne pučke crkvene glazbe, pretočene u monumentalno djelo za zbor a cappella i 4 solista. Raskošno višeglasje koje ponekad obuhvaća i 12 glasova, harmonijska rješenja, nagle modulacije i promjene metra, uklopljeni umjetničko remek djelo hrvatskog skladatelja Borisa Papandopula, priuštili su izvođačima i slušateljima vrhunski glazbeni i duhovni doživljaj, što je publika nagradila dugotrajnim pljeskom. Uz zbor Via nastupili su i vrhunski vokalni solisti iz Hrvatske. Tija Pikija, sopran, studentica 3. godine, solo pjevanje na Akademiji za glazbu i izvedbenu umjetnost u Beču. Martina Menegoni, mezzosopran, koja ostvaruje zapažene uloge u opernim kućama u Hrvatskoj i inozemstvu. Roko Radovan, tenor, solist opere zagrebačkog HNK i student na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, i Matija Mejić, redovni solist opere u Minhenu te traženi operni i oratorijski bariton diljem Europe.